Veselo je večeras u Splitu, nakon nogometa. Drugi sport u Hrvata je politika. Naravno, vratit ćemo se utakmice tijekom utakmice. A mi idemo sada na politiku. Do parlamentarnih izbora, koji bi trebali biti za godinu i pol dana, ima dovoljno vremena za izmjenu izbornog zakona, a i sve je više zagovornika uvođenja preferencijalnog glasovanja. No, za takav zaokret ne postoji politička volja. SDP smatra da bi moglo doći do estradizacije politike. U glasovanju za kandidata s imenom i prezimenom, a ne samo za stranačku listu, SDP-ovac Peđa Grbin vidi samo jedan scenarij. Poplava estradnih i drugih javnih ličnosti na izbornim listama, koje će svojim imenom, svojim popularnošću privući glasove prvo za takvu listu, onda za sebe. Pa ko će za Boga miloga glasati za nekoga za koga apsolutno nikad nije čuo? I gong i U ime obitelji. Za preferencijalno glasovanje zauzimaju se civilne udruge s potpuno različitog ideološkog spektra. Dok Željka Markić najavljuje referendum, i u gongu kažu velike stranke trebale bi shvatiti poruku. Birači, građani poručuju nemamo dovoljan utjecaj na izborima. Želimo veći utjecaj. Ne strahuje SDP samo od estradizacije, nego i od bilo kakve reforme izbornog sustava, upozoravaju pravni stručnjaci i politolozi. Ovo što je rekao gospodin Grbin, ja apsolutno razumijem s njegove strane. On bi raspravljao još sljedećih 20 godina o izbornoj reformi. Puno iskreniji odgovor je da se reforma izbornog zakonodavstva neće dogoditi zato što ovaj izborni model odgovara dvijema najvećim političkim strankama. A to pokazuju i posljednji parlamentarni izbori. Kukuriku koalicija je s 40% glasova osvojila više od 56% saborskih mandata. Prema broju propalih glasova, Hrvatska se ubraja u sam europski vrh. 606.356 glasova hrvatskih građana na izborima 2011. je završio u košu za smeće. Umjesto dosadašnjih 10, profesor Ivan Rimac zagovara da svaka županija postane izborna jedinica iz koje bi kandidati osvajali saborski mandat. Jer bi se znalo odakle su izabrani i vjerojatno bi puno više pazili da njihova izborna baza baš ne zamjeri njihovo ponašanje u Saboru. To će ipak pričekati neki novi izborni ciklus. Iz SDP-a samo poruka, izbori su za godinu i pol, pa nije vrijeme za velike zahvate. Naša gošća večeras je VD predsjednica Hrvatskih laburista Stranke rada, Nansi Tireli. Dobar vam večer. Dobro večer. Hvala vam što ste u pauzi ove utakmice došli u Treći dnevnik. Laburisti su organizirali ovu tribinu, javnu raspravu oko izmjene izbornog modela. Vi također tražite uvođenje preferencijalnog glasa, no još neke promjene izbornog modela tražite. Pa koje? Da, tražimo preferencijalno glasovanje bez one kvote od 10% kao što je za Europski parlament, s time da se daje građanima mogućnost da biraju, odnosno daju svoj preferencijalni glas trojici svojih kandidata koje najviše favoriziraju na izbornoj listi. Isto tako tražimo u izmjenama ovog zakona da načelnici i gradonačelnici i njihovi zamjenici ne mogu biti saborski zastupnici. Jer smatramo. Ma to je direktan sukob interesa, jer sad imamo situaciju u Saboru da negdje preko 50 saborskih zastupnika, dakle od 151, obnašaju dužnost načelnika, gradonačelnika i oni donose zakone koji se onda provode na njihovim lokalnim, na lokalnoj razini, dakle u njihovim općinama i gradovima. Potom, a i nema župana u nema Saboru? Nema župana u Saboru, tako da oni nikad neće sa ovakvim modelom dopustiti da se bilo koje izmjene po pitanju lokalne samouprave naprave, što smatramo da nije dobro i u konačnici stavljaju u neravnopravan položaj sve ostale načelnike i gradonačelnike koji evo ne sjede u Saboru i mogu donositi nekakve odluke. Hrvatska bi bila jedna izborna jedinica ili više? Pa danas smo čuli nekoliko prijedloga. Mi idemo, dakle sutra dajemo u saborsku proceduru ovaj zakon, izmjene izbornog zakona, s time da idemo odmah i sa izmjenom zakona izbornih jedinica. Ono što mi predlažemo 6 izbornih jedinica. Zašto 6? Pa evo tako, s obzirom da bi se uzimale u obzir regije, odnosno županije, koje kao takve imaju prirodno i ekonomsku povezanost, one bi činile, dakle, tih 6 izbornih jedinica, zato što je na tih 6 izbornih jedinica odstupanje
negdje oko 3,76% u onom dijelu koliko vam glasova treba za osvajanje jednog mandata. Kod dakle, nas, dalje glas ne bi, svaki glas ne bi vrijedio ne bi isto, vrijedio ali, isto bi... ali bi bilo puno manje na ovaj način nego što se to dešava sada. Rekli ste sutra ga upućujete u saborsku proceduru. Vidimo da vladajuća stranka SDP nije zadovoljan izmjenama izbornog zakona, de facto se protive, dakle nije u interesu najvećoj stranci. Da, najvećim strankama i SDP-u, ali i HDZ-u nije u interesu ovakav zakon, jer to je zakon kojim u stvari građani odlučuju tko će to sjediti u izvršnoj vlasti i tko će to sjediti dakle, u Saboru. Građani su ti koji kreiraju izborne liste, a to nisu više političke stranke. I to definitivno ovakav način glasanja jeste na tragu demokratizacije, na tragu da se građanima da mogućnost da utječu na to tko će ih zastupati u Hrvatskom parlamentu. I na taj način u biti povećavamo i odgovornost samih saborskih zastupnika koji na taj način odgovaraju biračima koji su ih izabrali, ali isto tako i tjeramo birače da izaberu svoje favorite. Ako ne prođe vaš prijedlog saborsku proceduru, jeste li spremni podržati referendum U ime obitelji? Svakako, jer pitanje je sad stvarno koliko jeste ta politička volja. Međutim, to vam je ono kao nekakav rulet. Dakle, sve političke stranke pričaju o tome da građanima treba dati veća prava kada dođemo u situaciju da to stvarno možemo napraviti. Jer činjenica jeste da ovakvom izmjenom zakona možemo izbjeći jedan referendum koji je u ovom slučaju nepotreban. Dakle, dobro, ali ako se to ne dogodi, ako se to podržat ćete... ne dogodi, podržat ćemo u svakom slučaju referendum jer je to očito jedini način da... Bez obzira na ideološke razlike. Bez obzira na ideološke rasprave. Razlike govorimo sada o tome da li građanima dat veću participaciju ili ne dat. U svakom slučaju građani trebaju odlučiti ko će ih zastupati, ko će braniti njihove interese u parlamentu. Gospođo Tireli, hvala vam puno na dolasku u Treći dnevnik. Hvala vama na pozivu.